Dobar večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Večeras je naš gost Davor Ivo Štir, zastupnik u Europskom parlamentu, a radi se o hrvatskom političaru i diplomatu, o bivšem saborskom zastupniku koji je bio i predsjednik odbora za vanjsku politiku, o savjetniku bivše premijerke Kosor i zaslaniku za euroatlantsku suradnju i o članu HDZ-a. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Jesam li ja nešto izostavila? <laughs> ne, niste. Ne. Ima toga, ali <laughs> ima puno i rada iza svega toga, vjerujem. Pa evo, uglavnom 15 godina u Hrvatskoj diplomaciji, a onda naravno u Saboru, dakle mandat koji je počeo sa izborima 2011. godine, a na izborima prošle godine izabrani za zastupnik u Europskom parlamentu. Gost ste u Istri, obilazili ste i boravili danas cijeli dan pa možete nam reći koji je povod vašeg dolaska s kim ste se susreli o čemu ste razgovarali pa takav je naš rad od ponedjeljka do srijede do četvrtka ovisno od tjednu smo u europskom parlamentu ali onda imamo ili četvrtak ili petak ponekada i vikendom vremena da budemo sa građanima to prakticiramo već zapravo od početka mandata malu smo pauzu napravili za vrijeme Božićnjeg blagdana, Ove, ne bi bilo dobro ljude maltretirati e, tada, a i mi imamo naše obitelji. Međutim, vrlo nam je važno biti stalno u kontaktu sa građanima, čuti koji su njihovi komentari, prijedlozi, kritike isto tako e, i jednostavno kako oni vide naš rad, kako ga možemo unaprijediti, ne bi bilo dobro da ostanemo u našim uredima u Briselu ili Strasburu, a bez kontakta zapravo sa građanima koji su nas izabrali i koje trebamo i predstavljati u Europskom parlamentu. Tako da sam danas ovdje i u Pazinu, u Puli, u Bojama razgovarao uh, sa građanima, sa ljudima koji su mi jednostavno prenijeli koje su uh, teme koje njih najviše zanimaju Naravno bio sam i sa hrvatskim braniteljima, bio sam sa biskupom u Miru, uh, biskupom milovanom. Dakle razgovarali smo i o nekim drugim različitim temama, ali ono što je najbitnije i što ne samo ovdje u Istri nego inače diljem cijele Hrvatske se suočava na to je ljudi žele vidjeti da li će nam biti bolje, da li će pogotovo za mlađe generacije biti posla i što nam Evropska unija tu može donijeti i kako nam može pomoći. Mm -hmm i što ste im rekli hoće nam biti bolja i može li nam pomoći unija? Danas ćemo imati upravo jednu tribinu koja nosi malo ovako enigmatičan jedan naslov, Hrvatska i Europa nakon krize, pa me mnogi pitaju zašto nakon krize, kad smo još u krizi i to je točno. Europa polako izlazi iz krize, a Hrvatska još je duboko u krizi pristup kojim želim prikazati taj rad je da se ne smijemo sada samo okretati prema prošlosti. Činjenica jest da su prošle dvije godine koje su se mogle puno bolje iskoristiti za pripremu našeg ulaska u članstvo. Naravno, neki će reći da i ono što je bilo i prije toga, ali mjesto da se borimo za bolju prošlost, mislim da je važno sada podići glavu, gledati novi horizont, pokušati prepoznati koje su tendencije, kako će biti ta Europa budućnosti i onda već sada se pripremati da Hrvatska bude uspješna u toj Europi. A to je Europa novih tehnologija, Europa digitalne ekonomije, Europa jedne nove solidarnosti, Europa koja će i dalje biti Europa nacionalnih država i gdje ćemo morati znati definirati i naše nacionalne interese, o tome ćemo evo i na današnjoj tribini razgovarati s građanima. Uh -huh. Kako vas građani doživljavaju? Sad ste i svježi od susreda s njima, izravnog, neposrednog, kao europarlamentarce. Je li to još uvijek ona vizija i onaj pojam nekoga tko je tamo i tko sjedi vrlo daleko od njih ili se to mijenja polako? Da li Ma... zapravo znaju i, i očekuju sad već i nešto konkretno gdje vi njima možete pomoći i oni vama reći? Pa ima jako puno konkretnih i prijedloga. Nekada oni su doista i sektorski određeni. E, imali smo prije jedno, e, dva tjedna, na primjer, jedan zakonodavni akt o tome kako se mora etiketirati med. I na primjer, evo i ovdje u Pazinu je to, vidio sam da su dani meda, isto zanimljiva tema. Zašto? Zbog toga što su neke velike zemlje tražili da se više ne informira naše potrošače da li med ima možda GMO neke substance, zbog toga što bi im bilo onda lakše uvoziti u velikim količinama uglavnom med iz Kine i plasirati ga na europsko tržište za naše proizvođače, međutim, bilo je izuzetno važno da se i dalje stavi da je to med kada je doista takve kvalitete koji nema GMO i da se prepozna ta jedna kvaliteta naših proizvoda. To je uglavnom proizvođači ovdje u Hrvatskoj, pa i u Sloveniji, u Austriji, u mnogim državama Srednje Europe su na tome insistirali. Mi smo se dakle suprotstavili tako u jednom zakonodavnom aktu i za sada barem uspjeli odgoditi glasovanje o tome i da ide ponovno na pregovore. Zašto kažem? To se tiče sada konkretno proizvođača koji zna da zastupnik može u Europskom parlamentu zastupati i njegove konkretne interese o kojima ovise i radna mjesta ovdje u Hrvatskoj. Naravno ima i općih drugih tema. O tome sve ideja je razgovarati otvoreno s građanima da oni vide što je funkcija europskog parlamentarca, europskog parlamenta, E, možda ljudi još i nisu do kraja informirani, to je naša i uloga, ne samo da prikažemo naše stranačke, ajmo reći, stavove, nego da ih e, isto tako izvijestimo o tome što parlament radi. Pazite, 80% i našeg zakonodavstva ovdje u Hrvatskoj direktno ili indirektno se oslanja na europsko zakonodavstvo koje se donosi u Europskom parlamentu. Prema tome, i kako se to tiče svakoga od nas, ono što je najvažnije, pogotovo za mlade ljude, mjere koje europski parlament može odobriti može donijeti da bi se poticalo zapošljavanje mladih to je gorući problem u hrvatskoj ali i drugdje u europi da hoćete reći i to što čini mi se da je u hrvatskoj u vašoj bazi iskrivljena percepcija pomalo tome. Ušli smo u EU, gotovo je, sve je ispregovarano. Što smo ispregovarali jesmo, prevarili su nas, e, neki naši proizvodi, doživjet će sudbinu da neće biti prepoznatljivi u EU, neće moći na strano tržište jer nisu zaštićeni, jer je druga zemlja to zaštitila. Je li to tako ili ima tu prostora još za izboriti se za svoje interese? Naravno da ima, samo treba izabrati dobro teme. Evo ja sam bio vrlo kritičan tičan prema Vladi Zorana Milanovića kada je išla u sukob sa Europskom komisijom zbog takozvanog lex Perković, dakle primjene Europskog uhidbenog naloga. Zašto? Jer smatrao sam da tu jednostavno mi moramo primijeniti Europski hitbeni nalog, što se na kraju i dokazalo Banjski dvori su morali na kraju prihvatiti i promijeniti taj zakon. Umjesto takvog sukoba, ja sam uvijek bio evo, i pristaša da mi ako treba uđemo i u neke žešće konfrontacije kada su u pitanju doista nacionalni interesi, a to su prvenstveno interesi naše gospodarstva, naše ekonomije, naših građana, kada je trebalo zaštititi neke i naše proizvode. Mislim da tu ne treba se i ograničiti, niti libiti ponekada ući i u mehanizme koje postoje u EU da se ta pitanja riješe ako treba i pred sudom. Dakle, kad su i tu odnosi sa Italijom, kao što je bilo pitanje prošeka ovaj, mm -hmm. e, prošle godine, kada je tu pitanje, terana. na primjer, terana, kad je tu pitanje, e, na primjer, israskog pršuta, dakle, kada ima imamo različite teme nekada sa drugim susjednim zemljama kao što je Slovenija, onda trebamo naravno ući u dijalog, ali isto tako i jasno definirati koji su naši interesi i to braniti. Mislim da s te strane Hrvatska kao punopravna članica može i mora upravo zaštititi te interese i djelovati unutar europskih institucija kao jedan od ravnopravnih partnera uh -huh. e Kako kako europa danas gleda na hrvatsku već imaju neka izvjesna iskustva s nama na stanje u državi na ekonomiju na ugled na gospodarstvo na društvo a hrvatska je jedina praktički zemlja nakon onog velikog vala proširenja koji se dogodio od 2004. godine, koja je uživala većinsku potporu građana u zemljama Europske unije, za razliku od naših susjeda ili, na primjer, Turske, koji su također tada bili kandidati. Dakle, i po eurobarometru, dakle, po istraživanju javnog mijenja, i u Francuskoj, i u Njemačkoj, i naravno u Srednjoj Europi dakle, u gotovo svim zemljama Europske unije, više od 50% građana su htjeli da Hrvatska uđe u Europsku uniju. Dakle, imali smo jedan generalno govoreći pozitivan imidž, jedan ugled. Taj kapital, međutim, ne smijemo sada erodirati, ne smijemo... Uh, ugroziti zato sam i spomenuo na početku uh, koliko je štetna bila ona odluka da se ide tri dana prije ulaska u eu promijeniti zakon o europskom uhidbenom nalogu taj lex perković zbog zaštite jednog čovjeka koji to jednostavno nije zaslužio Zniste, a s druge bomba strane je to, to čini je mi se bomba. Ali znate zbog strane? čega ne toliko i zbog tog konkretnog slučaja uh -huh. ili tog konkretnog čovjeka nego zbog toga što vrlo otvoreno govoreći u nekim zemljama Europske unije, pogotovo u Njemačkoj, u Francuskoj, imaju dojam da su napravili grešku primitkom Rumunske i Bugarske. Da su te zemlje puno toga obećale tijekom pregovora i jednom kada su, da će učiniti i da će i dalje se pridržavati takvih obaveza i jednom kada su postale članice, kao da su zaboravile napravila igre i e, reterirale. Mm, dakle, vladavina prava jednostavno nije bila dovoljno čvrsta. Zato se se promijenila i neka pravila tijekom naših pristupnih pregovora. Uvodili su se ona mjerila, ako se sjećate, koje smo morali ispunjavati, što Rumunska i Bugarska nisu tada imale. I očekivalo se da će Hrvatska biti jedan pozitivan primjer kako, evo, taj proces proširenja sada je doista kvalitetan, da kada ga jedna zemlja završi kao što je Hrvatska, da će ona biti u pravom smislu riječi spremna za sve obaveze u EU. Promijeniti taj zakon tri dana prije ulaska bilo je kao zabiti nožu leđa partnerima koji su nam dali zeleno svjetlo. Ali ono što je bilo najvažnije, to nije bilo niti u našem interesu na takav način se predstaviti. Pazite, Hrvatska je ušla sama u Europsku uniju. Za razliku od Slovenije, od Mađarske, koji su ušli zajedno s ostalim zemljama Srednje Europe, mi smo mogli e, imati cijelu, svu pozornost Europe za taj trenutak našeg ulaska i time je pokrenuti jedan val, ako hoćete, i optimizma i kod nas, ali i kod stranih ulagača, da se prikažemo, evo, mi smo nova članica, mi smo uspješna priča, dođite kod nas, možete poslovati i naravno otvoriti nova radna mjesta kod nas. Umjesto toga mi smo otvorili priču oko Perkovića što nam doista nije trebalo. Dakle, generalno govoreći jedna pozitivna, slika hrvatske i dalje vlada u europi ali moramo biti oprezni da je ne ugrozimo mm -hmm. dakle e, nije europa ipak požalila već tu na tom prvom koraku ili preispitala svoju odluku zašto je Hrvatsku primila u Evropsku uniju, odnosno prestrašila se. E, Pitam vas to i u kontekstu toga, kontekstu toga što nikako i od kad smo ušli u Evropsku uniju ne stižu pozitivne ekonomske vijesti. Dakle, e, oporavak ne. gospodarstva, rast brutoduštvenog proizvoda iz Hrvatske prema Europi, Kako se tu gleda? E, je li e, Hrvatska potencijalna potencijalna opasnost europi ne bih rekao da je potencijalna opasnost ako hoćete i obim naše ekonomije nije toliki da bi ona mogla ugroziti ukupno europsko gospodarstvo ali sasvim sigurno da je europa naučila određene lekcije i od naših pristupnih pregovora time želim reći zemlje koje će nakon nas pregovarati odnosno sada već pregovaraju opet imaju jedan drugi pristup i njima su se dodali neki uvjeti koji za nas nisu vrijedili ili nisu bili toliko ovaj, naglašeni, a to je prvenstveno pitanje ekonomskih reformi. Dakle, evo sada i za Crnu Goru, i za Srbiju, i za naravno Bosnu i Hercegovinu i tako dalje. Dakle, zemlje koje će u narednom razdoblju biti u ovom procesu pristupnih pregovora, puno će se više inzistirati na vladavini prava i to od samog početka, ne samo na kraju pregovora i na ekonomskim reformama jer žele imati zemlje koje se mogu nositi sa izazovima velikoga tržišta od 500 105 milijuna uh, stanovnika ili ako hoćete potrošača kao što je Europska unija. Hrvatska naravno ima mogućnosti da bude uspješna. Moramo samo prepoznati i znati, iskoristiti instrumente koje nam Europska unija daje. Pris, ovaj, strukturni fondovi su dio tih instrumenata ali ne samo to. Mogućnost da plasiramo naše proizvode na takvom velikom tržištu mogućnost da iskoristimo fondove, da povećamo konkurentnost našeg gospodarstva, da ulažemo u obrazovanje, da ulažemo u nove tehnologije. To su sve stvari s kojima, evo, kroz Europskih fondova možemo eh, ostvariti jedan napredak i pokrenuti, naravno, gospodarstvo. Ali ključno je da mi moramo učiniti tu domaću zadaću. Neće Evropa umjesto nas i ključno je vratiti proizvodnju u Hrvatsku. Nemate zemlje Ovaj, na svijetu u povijesti čovječanstva koje je izašla iz krize bez proizvodnje. Ne možemo samo živjeti od usluga, ne možemo samo naravno živjeti od uvoza, moramo nešto i proizvoditi. To je nešto što evo nas je i ova kriza naučila. Zemlje u EU koje su sačuvale proizvodnju, koje su ako hoćete i više pazile da imaju proizvodnju, malih srednjih poduzeća, one su puno brže izašle ili barem prebrodile ovu krizu. Tako da je evo ta čak i pitanje reindustrializacije Europe nešto što o čemu se nije pričalo prije par godina danas je vrlo živa rasprava u Europi. Imali smo nedavno jednu rezoluciju Europskog parlamenta o tome dakle i Hrvatska mora biti dio toga vratiti proizvodnju jer bez toga nećemo imati radnih mjesta za naše ljude. Mm -hmm. e, imali prostora, imali i malo trenutno ugleda za ulaganja u Hrvatskoj u Europi među potencijalnim ulagačima A to je zapravo mi se da su vrlo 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 uski još uvijek To ti je to je ne samo prostori. to je ne samo pitanje za strane ulagače nego pogledajte i za naše domaće dakle ima kapitala i u Hrvatskoj Međutim, pitanje je zašto taj kapital ne ide u proizvodnju, zašto možda on ide prije u ne znam, neke depozitu banke ili čak izvan Hrvatske. To je doista pravo pitanje zašto se on ne ulaže u novu proizvodnju koji bi mogao pokretati onda i naše gospodarstvo. Tu su naravno strukturne reforme koje su potrebne. Potrebna je i reforma kreditnog sustava, ne samo u Hrvatskoj, nego inače u Europi. To jest jedan problem s kojima se i mi suočavamo. Na primjer, vi ako hoćete dobiti neki kredit kod komercijalne banke za pokretanje proizvodnje, mislim teško da ćete ga dobiti negdje ispod 7-8%, govorim o kamatama, dok u Njemačkoj je to znatno niže, pa do 2%. Dakle, odmah na početku govorimo o velikom tržištu, ali gdje i naši proizvođači i naši poduzetnici ne ulaze sa jednakim uvjetima. Evo, kroz nekih mjera, koje, e, i je i europska komisija predložila A ako hoćete i kroz stabilizaciju financijskog sektora kroz stvaranje bankovne unije to su neki od mehanizama kojima se želi smanjiti te razlike otvoriti mogućnost e, da i zemlje koje nisu dosegle nivo razvoja kao na primjer jedna njemačka mogu profitirati od tog velikog europskog tržišta i isto e, na taj način pokrenuti proizvodnju E, dobar ste poznavatelj prilika u Bosni i Hercegovini. E, bio bi grijeh ne pitati vas u ovom sada aktualnom trenutku e, za komentar, odnosno odgovor na pitanje što se to zapravo po vama događa u Bosni i Hercegovini. Čujemo razne interpretacije od socijalnih nemira do toga e, da su izvana ili politički motivirani i podsticani. Kako je vaše mišljenje? Vidite, jasno je jedna stvar a to je da hrvatska je ušla u eu pa srbija i kosovo su otvorile europsku perspektivu nakon dogovora crna gora napreduje bosna i hercegovina nažalost stagnira i na tom europskom putu i nedostatak te europske perspektive jest jedan ključni dio problema kada tome još dodate doista tešku ekonomsku situaciju više od pola milijuna ljudi nezaposlenosti bez posla onda vidite naravno da imate tu jednu socijalnu situaciju koja je vrlo vrlo zapaljiva S druge strane naravno da smo svjesni da ima i grupacija koji su i u kontekstu ovih prosvjeda izašli sa vrlo konkretnim zahtjevima koji zapravo idu prema jednoj centralističkom modelu Bosne i Hercegovine koji, evo, i rezolucija Europskog parlamenta je vrlo jasno označila da taj centralizam kao i separatizam nisu dobri za Bosni i Hercegovine. Oni su zapravo kočničari evropske budućnosti Bosni i Hercegovine. Bosni i Hercegovina je jedna složena država gdje se moraju primijeniti federalna rješenja tako da svi konstitutivni narodi mogu izabrati svoje legitimne predstavnike, pa tako i hrvatski narod, da budu ravnopravni i narodi i građani i na jedan način da bi time mogli se doista okrenuti i prema onim reformama koje su potrebni za članstvo u Europskoj uniji, a to su ujedno i reforme koje će omogućiti da i gospodarstvo u Bosni i Hercegovini krene, da bude konkurenti, da se mogu otvoriti nova radna mjesta. Dakle, da, ne možemo izbjeći pitanje tih e, političkih ciljeva koji su neke skupine istaknuli, ali isto tako moramo reći budućnost Bosne i Hercegovine jest u toj europskoj perspektivi i mi kao e, prvi susjed Bosne i Hercegovine naravno i zbog toga što e, imamo i tu ustavnu obvezu ako hoćete i prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini e, doista moramo biti lideri u e, potpori europskoj perspektivi BiH koja mora onda naravno ispuniti sve kriterije uključujući i ravnopravnost svih konstitutivnih naroda. Evo, za kraj ovog našeg razgovora ja bih malo o vašim ambicijama. Hoćete li i dalje u Europski parlament, hoćete li u nekakvoj drugoj opciji ili na listi svoje stranke HDZ-a, moja opcija je uvijek HDZ, nikad nisam mijenjao niti sam bio član neke druge stranke, tako da evo što se toga tiče, naravno moja opcija je Hrvatska demokratska zajednica koja je članica europskih pučana, dakle demokršanske stranke Europe gdje pripada i HDZ. Naravno da će stranačka tijela odlučiti kako će biti liste i ja vrlo neopterećeno gledam prema tome hrvatskoj se može služiti iz bilo koje pozicije evo ja na taj način gledam i gledam s optimizmom na sljedeće europske izbore dvadeset svibnja na hrvatsku budućnost također s optimizmom uvijek trebamo gledati s optimizmom i kad smo svjesni onoga što nije bilo dobro u prošlosti ali moramo s optimizmom gledati prema naprijed i našim građanima ponuditi koji su ti horizonti gdje ta europa ide ali kako i mi možemo biti uspješna priča u europi Gospodine Štir, hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, ugodan nastavak večeri uz program TV Istre. Doviđenja.